sve što je rekla kolegica Vučemilović, znači dijametralno suprotna svjetonazorski stališta su između Hrvatskih suverenista i SDP-a. Evo, sutra će biti rasprava o čemu? O ukidanju Vatikanskih sporazuma koje je recimo ujedno potpisao i dobar dio zastupnika iz SDP-a, što je recimo nama neprihvatljivo. Znači, naš svjetonazor se temelji na nekim tradicijskim vrijednostima, na obitelji, na vjeri, na suverenitetu, zaštiti granica od migranata, SDP, da se oni propuštaju, protiv je vojske na granicama i niz drugih stvari, tako da mi mislim, to jest ne da mislim, nego uvjeren sam, se ne može naći nikakav zajednički jezik, niti imamo ikakvu namjeru stvarati neke postizborne koalicije sa SDP-om. Treba uvijek postaviti pitanje drugačije. Tko je voljan dati potporu kandidatu Mosta i Hrvatskih suverenista za premijera, jer ja vjerujem da će taj kandidat ostvariti najbolje rezultate na sljedećim izborima.